Roberte, da ne bi ispalo da smo to sada spomenuli kod ocjene Ane Đerek, to smo nešto i ranije spominjali kod ocjene Njemice Sare Fos. Malo ćemo popričati poslije sa našim najboljim sudcem Marijom Vukojem, pokušati saznati što se tu dogodilo. Posljednja finalistica, najiskusnija, je nam iz Turske, Gusu Učaš Šanel, jedna od najvećih zvijezda. Na evropskom prvenstvu u Mersinu osvojila je srebro u ovoj disciplini. Prvi skok Cukahara, dvostruki grčanin salto sa okretom 360 stupnjeva oko svoje osi. Nedostajalo je malo visine, ali ipak i rotacije. To, i rotacije. Potom kombinacija skokova, pruženi salto unazad sa okret s jednim i pol okretom, direktno pruženi salto prema napred sa jednim okretom oko svoje osi. Sada onaj dio neakrobatskih elemenata skokova koji je obveza. Zanimljiva koreografija. Sljedeća još jedna dijagonala. Dvostruki zgrčeni salto unazad. Bravo za Učaš Šanel, djevojka koja je imala brojne probleme sa ozljedama tijekom svoje karijere. Ona je tamo 2013. već bila objavila kraj karijere, ali se vratila kasnije i ušla u povijest turske gimnastike kada je osvojila tu medalju u Mersinu na evropskom prvenstvu. Još je tu. I ono što treba posebno naglasiti, jedina majka u finalu ovoga natjecanja, i to je još jedan otežavajući faktor i svaka je čast. Da, tu medalju u Mersinu je osvojila 11 mjeseci nakon što je dobila prinovu. Na nevjerovatno, i već dugi niz godina je u samome vrhu, pogotovo u svjetskom kupu, i evo, još uvijek je bolja od nekih mladih nada koje dolaze u tursku reprezentaciju. Hoćemo ulaziti u procjene oko ocjene. Ja ne bi, ali stvarno ne znam što očekivati, ali ono što je najvažnije, Hrvatska ima još jednu medalju. Tako je. Vidjet ćemo samo kojega sjaja. Tri zlata i srebro prije ove odluke na parteru. Ana Đerek za sada je druga sa ocjenom 13.266. Vodeća je Rumunjka Barbosu. Prezadovoljna svojim nastupom može biti Ana Đerek. Možda je trebala dobiti koju desetinku višu ocjenu. I Ana Đerek ostaje na drugom mjestu. Evo, treće mjesto dohvatila je turska predstavnica.